Sve je spremno za navijanje. Riječki su se kafići opremili velikim ekranima kao i navijačkim rekvizitima. Na velikom platnu i na još 3-4 dodatne velike televizije koje su svuda po lokalu, tako da gost je god sjedne uvijek može pratiti utakmice, a naravno posebno pratiti i Hrvatsku, gdje ćemo uz posebne dogovore sa našim sponzorima i partnerima imati razne nagradne igre i gdje će ljudi moći osvajati nagrade. Naravno, moguće je također i rezervirati svoje mjesto i doći vatreno navijati. Ovo je prvi put da se svjetsko prvenstvo održava zimi, pa se treba pobrinuti i za grijanje. Klime rade da bude ugodno topla atmosfera, imamo znači 4 ekrana, imamo dole na, tako reći, našem prizemlju i gore na katu imamo isto jednu televiziju gdje je malo više, ajmo reći, neka navijačka atmosfera, znači lokal bit će ozvučen kompletno za tijekom utakmice. Hrvatska nogometna reprezentacija će prvu utakmicu igrati u srijedu u 11 sati, a protivnik je Maroko. Ovaj najpopularniji sport na svijetu prate svi, i veliki i mali. Oni prate, onda mora i baka. Ako ne budu imali školu, onda će kod mene biti. Jer će baka onda i kuhati ručak, roditelji rade, da li će oni raditi ili neće, tako da ništa još ne znam. Kao svi, pratit ću šta ću. Morat ću, htjela, ne htjela. Se spremate za srijedu? Ma, mi smo uvijek parićani za srijedu. A sad čak je, bit ćemo vidjeti. Gledat ću ga vjerojatno s ekipom nogometnom. To je to. Gdje ćete gledati? Pa negdje u nekom kafiću, vjerojatno. Ne, vjerojatno. Ili doma, ako budem, s obitelji. Isto kafić s friendovima je tako, ne vjerojatno. I to je to. Dok jedni s nestrpljenjem očekuju prvi nastup vatrenih, neke nogomet uopće ne zanima. Ne zanima me, apsolutno. Nijedna reprezentacija, čak ne naša. Ne želim se šestirati zbog njih. Ja vam to ne pratim. Ja nešto drugo treniram, ne navijam za nikoga. Grad Rijeka do sada nije zaprimio zahtjev za organiziranje javnih punktova za gledanje utakmica svjetskog prvenstva. Ako se u međuvremenu pojave takve inicijative, grad će im nastojati pružiti logističku podršku. Doznajemo iz ureda Grada Rijeke.